svi svjedočimo i rasprava u Saboru to potvrđuje, da cijeli niz dobrih, ali ne suštinskih izmjena i dopuna u ovom paketu zakona se predlaže. Mi, naravno, to podržavamo, to se moglo učiniti ranije, ali bolje ikad nego nikad. Ove više manje kozmetičke promjene, vjerujemo da se, i sigurni smo u to, da se čine s dobrim namjerama, ali one ovdje služe i ublažavanju kritika stvarne suštine prijedloga, a to je propisivanje ovog obaveznog ulaganja najmanje 5% drugog mirovinskog fonda u alternativni mirovinski fond pod upravljanjem države, čitaj HDZ-a. Znamo da se radi o presedanu u svijetu, pa i to, naravno, uz nešto čemu svjedočimo i u ove 4 godine i godinama prije toga, aktivnosti ove vlade, dakle uz jednu dokazanu nesposobnost, ali nažalost i dokazanu koruptivnost, upozorava na oprez. Ako u cijelom svijetu nigdje, ni na kakav način ne postoji takav presedan, moram iskreno reći da je malo, blago rečeno, suspektno da je evo ova vlada otkrila kamen mudrosti ili pretvaranja olova u zlato ili bilo šta drugo što bi bilo jedno od rješenja koje svijet do sada ne poznaje. Dakle, oprezno. Ne? Svi koji tvrde da država, odnosno oni koji su na vlasti i kontroliraju državu ovima, dobivaju još jedan instrument za proširenje klijentelističko koruptivnih odnosa u Hrvatskoj, nažalost, u pravu su. O tome nekog spora nema. Ideja korištenja privatne imovine radnika u Hrvatskoj putem fonda kojim bi upravljala politika, a to je upravo ovo o čemu govorimo, a da za to ne postoje čak ni jasni kriteriji, a ni posebno snažni kontrolni mehanizmi, je dakako nedopustiva. Jasna je mogućnost za sve koji poznaju sustav, i benefiti, ne samo mogućnost, nego i benefiti ulaganja novca drugog stupa i općenito mirovinske štednje u velike, posebno strateški važne infrastrukturne projekte, kako je recimo suvlasništvo nad autocestama ili u energetici, elektrane na obnovljive izvore energije, o kojima smo već i govorili u nekoliko navrata, primjerice geotermalna i ne samo geotermalna energija. Sve to bi mogla i morala graditi država u javnom interesu, na prirodnom bogatstvu, za javno dobro, bilo kroz forme HEP-a ili bilo koje druge forme, i korištenje sredstava mirovinskih fondova u tom smislu je više nego dobrodošlo i dragocjeno. To se dakako moglo činiti i u postojećim pravnim okvirima, oni su se mogli i mijenjati, relaksirati, moglo se dati više šanse, to je ovo što spominje OECD, i više šanse za takva ulaganja, to se nije učinilo, sporazumi i dogovori sa upraviteljima nisu postignuti i sad se ide na ovu mjeru. Mi ćemo glasati protiv, ali naravno potpuno smo svjesni činjenice da će vladajuća većina usvojiti ovaj prijedlog vlade, a ono što bi ovdje posebno htjeli naglasiti, da je najmanje što treba učiniti sljedeće. Da upravo fonda, kako bi izbjegli objektivnu opasnost i sumnju da će ona biti politički dirigirana, da upravo fonda potvrđuje Sabor 2/3 većinom. Da su ulaganja moguća samo u projekte koji su definirani kao projekti od posebnog državnog interesa, dakle, mora se reći koji su to projekti i zašto su to takvi projekti, da je garancija ulaganja imovina državnog imovinskog fonda kako bi se izbjeglo povećanje javnog duga. Naime, to je jedna opasnost na koju
upozorava udruga upravitelja mirovinskih fondovima i to je istina i to je realna opasnost. Mi objektivno državnom garancijom povećavamo razinu javnog duga, smanjujemo prostor koji je jako važan recimo za rejting agencije, one o tome vode računa, i za to postoji rješenje. Ja osobno sam to rješenje već jedan puta primijenio na financiranju istarskog Ipsilona, ne državna garancija, nego garancija kroz imovinu državnog imovinskog fonda, koju mi, nažalost, uopće ne koristimo i takve fondove, odnosno takav fond, treba koristiti i treba ga napraviti. O tome sam pisao još 2008. Naša imovina u tom smislu kao potencijal za garancije uopće nije korištena, treba je koristiti. Da li će to učiniti HDZ-ova vlada, ne znam. Da li će prepoznati ove prijedloge, ne znam. Iskreno sumnjam, jer želja da se dobije još jedan instrument za koruptivno, stranačko usmjeravanje novca, mislim da je prejaka kad govorimo o HDZ-u. Hvala lijepo, ali ta opasnost postoji i za svaku drugu stranku koja bi bila na vlasti. Dakle, to vrijedi za sve. Hvala.